zakon, akontiranje Milanović dao ostavku i zastupnici koji su izabrani ipak njega izaberu, dakle za mandatara, je li to, može li on ipak biti predsjednik vlade i mandatar, odnosno može li Ustavni sud oduzeti pravo građanima koji su izabrali zastupnike da oni onda biraju svog mandatara? Svatko se dužan držati Ustava i zakona. Ustav je iznad i građana, i predsjednika Republike, i Ustavnog suda, i Sabora, i Vlade. Dakle, Ustav je iznad svih. Predsjednik Republike je pravodobno upozoren da može sudjelovati u kampanji, ali da mora odmah podnijeti ostavku. On tu ostavku nije podnio. Prema tome, sada je gotovo. On ne može više biti mandatar za sastav Vlade, a ukoliko bi takav mandat dobio, mi smo rekli da bi o tome Ustavni sud donio posebnu odluku, što znači da bi tu odluku mogao poništiti. Dakle, tek bi odlučivali onda o tom, u tom slučaju. Nećete odlučivati o tome ranije i spriječiti ga na bilo koji način, ranije nekakvom odlukom? Dakle, ponovo ponavljam, jasan sam, mi smo izrekli svoj stav da se on sa svojim postupanjem doveo sam u poziciju da ne može biti mandatar, i da to političke stranke ili sudionici u izborima moraju o tome voditi računa. A da će po potrebi, dakle, ako se posluša, nema potrebe, da će po potrebi o tome Ustavni sud donijeti posebnu odluku. Na kojem temelju ovo, kako temeljite ovo? Je li ovo bila danas odluka? Upozorenje i priopćenje, to je institut koji 30 godina egzistira u našem pravnom sustavu, u izborima, koji ima Ustavni sud temeljem izričite ustavne norme, odnosno norme iz Ustavnog zakona o Ustavnom sudu postupa. Dakle, to je priopćenje i upozorenje u kojem Ustavni sud može poništiti svaku odluku, izborne radnje i tako dalje, o čemu sam govorio prošli puta. Dakle, ovo je institut koji postoji u Ustavnom zakonu i koji se primjenjuje već preko 30 godina. Znači, ako bilo tko izabere Zorana Milanovića za mandatara i odluči u Saboru izglasiti ga za premijera, vi ćete to zaustaviti. Ja sam dobro shvatila. Dobro ste shvatili, pojednostavljeno rečeno, dobro ste shvatili, s tim da tu treba još jednu stvar navesti, da je on sada i predsjednik Republike, ali i da je, kako je sam naveo, i kako, mandatar za sastav vlade, je tako? Međutim, prema Ustavu, to sam pročitao, predsjednik Republike povjerava mandat za sastavljanje vladi ko osobi koja na temelju raspodjele zastupničkih mjesta u Hrvatskom saboru i obavljenih konzultacija, na to naglašam, i obavljenih konzultacija, uživa povjerenja većine zastupnika. Prema tome, ne može istodobno biti kandidat za mandatara i nastupati u funkciji predsjednika Republike. Jednostavno, to je nespojivo jer ne može biti nepristran u tom ponašanju. Dakle, ne može sudjelovati u konsultacijama u kojem bi on bio i predsjednik i budući mandatar. Nataša Bošić, N1. Dakle, da rezimiramo. Sastavili se, konstituirali se Sabor. I nakon toga konstituiranja Sabora, neko iz Sabora, bilo tko, donese 76 glasova u kojima želi da predsjednik Republike sadašnji, Zoran Milanović, da budemo imenovani prezimenom, treba biti mandatar, i 76 zastupnika želi da on bude mandatar za vladu, a on u tom trenutku ili prije toga podnese ostavku, Ustavni sud će odlučivati hoće li takvu odluku poništiti. Upravo tako. Na temelju koje procedure, kojom procedurom, kojom većinom Ustavni sud može donijeti takvu odluku i na temelju kojeg članka Ustava? Dakle, na temelju svojih općih nadzornih ovlasti kao čuvara Ustava, na temelju činjenice da je upozorio sukladno svojim ovlastima predsjednika Republike da ne može nastupati kao predstavnik jedne političke stranke jer je predstavnik svih građana, da predsjednik Republike ne može biti član jedne stranke niti nastupati, niti imati preferencije prema bilo kojoj političkoj stranci, na temelju tih ustavnih ovlasti Ustavni sud je donio takvu odluku, a napomenuo sam, prema izričitoj odredbi Ustavnog zakona može poništiti sve radnje, pojedine radnje ili odluke. Odluka, oprostite, Ustavni sud, da. Dakle, da, običnom većinom od sedam glasova. Naime, ovdje moram ponovo istaknuti.
ovdje se ne radi o institutu povrede Ustava zbog kojeg bi predsjednik Republike mogao biti razriješen dužnosti. Da bi se ta procedura provela, potrebna je odluka Hrvatskog sabora dvotrećinskom većinom i odluka Ustavnog suda dvotrećinskom većinom. To nije ta situacija. Međutim, to ne znači da predsjednik Republike ili bilo ko drugi ne može povrijediti Ustav, odnosno ne može postupati protivno Ustavu. Međutim, posljedica tog njegovog postupanja nije razrješenje koje je predviđeno u posebnoj proceduri, nego je posljedica tog njegovog postupanja ta da Ustavni sud ne može dopustiti da se postupa protivno Ustavu i da se ne poštuju odluke, odnosno upozorenja Ustavnog suda i da se nastupa protivno svojim ustavnim ovlastima. Ukoliko Zoran Milanović danas podnese ostavku i više nije predsjednik Republike, i dalje imate upozorenje svim sudionicima izbora da on ne može biti mandatar. Tako je. On je upozoren da... Ako je on običan građanin nakon što podnese ostavku... On je upozoren na vrijeme da ako želi politički istupati kao budući mandatar ili kandidat na izborima, mora odmah podnijeti ostavku. On to nije učinio, prema tome na taj način sam sebe isključio iz mogućnosti da bude mandatar. Koje su sankcije za eventualne sudionike izbora koji će ignorirati vaše upozorenje? Poništenje te odluke. Poništit ćete odluku Hrvatskog sabora? Poništit ćemo odluku o dodjeli mandata. Možemo poništiti odluku o dodjeli mandata gospodinu Milanoviću. Iako on tada nije predsjednik države. Ali će mu dati privremeni predsjednik. Privremeni predsjednik. Dakle, ako privremeni predsjednik, dakle, opet odgovaramo na hipotetska pitanja. Ako privremeni predsjednik da mandat za sastav vlade gospodinu Milanoviću, Ustavni sud može tu odluku poništiti. Isto tako, ukoliko Hrvatski sabor izglasa povjerenje vlade u kojoj bi predsjednik vlade bio gospodin Zoran Milanović, Ustavni sud može poništiti tu odluku sabora. Ja govorim što se može dogoditi. Ja ne govorim da će se to dogoditi. Što će se dogoditi? Neću odgovarati na hipotetska pitanja kao prošli puta, jer se to može ne od strane vas, nego od strane nekih drugih zloupotrijebiti, pa ispadne da sam ja rekao da nećemo priznati, ako pobjedi oporba, da nećemo priznati, tako što ja nikad u ludu nisam rekao. Prema tome, sve što sam rekao, sve što ovdje piše, iza toga Ustavni sud stoji. A nije li upravo to poništavanje volje birača, ako postoji 76 izabranih zastupnika, koji žele građanina Zorana Milanovića koji u tom trenutku nije predsjednik Republike za mandatara, nije li to upravo to poništavanje? Nitko nije iznad Ustava. Nitko. Ustav je iznad i građana, Ustav je iznad i političkih stranaka, Ustav je iznad Ustavnog suda, Ustav je iznad predsjednika Republike, vlade, sabora, svi su se dužni držati Ustava.